dopustite mi da pred svima iznesem moje očekivanje. Čini mi se da je najsnažniji motiv svim poštenim građanima Republike Hrvatske da izađu na izbore dao sam Andrej Plenković jučer kada je onako uzdihano govorio da će se njegova vlada nastaviti boriti protiv korupcije i da će nastaviti graditi institucije. Pa je li normalno da itko povjeruje da će politička stranka i premijer koji je u proteklih 8 godina smijenio 30 ministara koje je upravo on odabrao zbog korupcijskih afera, da će se on nastaviti boriti protiv korupcije? Može li to uopće HDZ kao politička stranka, s obzirom da je čitav sustav izgradila na korupciji i klijentelizmu koji je prosperitet ove nacije oglodao do kosti? To je jedna društvena anomalija i pošast. Pozivam sve umirovljenike koji su gradili ovu zemlju, a danas jedva preživljavaju, da se izbore za svoja prava i da ne nasjedaju na one mrvice koje Andrej Plenković dijeli sa stola, dok njegova vlada krade milijune i milijarde u svakoj novoj korupcijskoj aferi sve više i više. Pozivam i mlade da se odazovu ovim izborima i da preuzmu odgovornost za vlastitu sudbinu, da obrane ovu državu koja bi trebala pripadati njima. Također se želimo svrnuti na činjenicu da je jučer jedan svećenik pozvao Damira Krstičevića da s oltara pozdravi okupljene građane i vjernike. Sve su to društvene i političke anomalije koje će ovu državu satrati do kraja ako u srijedu ne izađemo na izbore. Ovo je za Hrvatsku doslovno zadnja šansa. Jedini domoljuban čin i ovog trena bio glasati protiv HDZ-a i dati Hrvatskoj da napokon prodiše, da bude sretna, lijepa, naša i prosperitetna. Hvala.